požeški.hr svojim očima. Dragi posjetitelji, ja vas pozivam da upravo sada dođete ovdje u ovu dvoranu muzeja gdje će uskoro početi ovaj umjetnički happening body painting. Dakle, upravo za nekoliko minuta po rasporedu u 23 sata, kako smo i najavili, u nastavku ove noći muzeja u Gradskom muzeju Požega uočit ćemo svi zajedno uz izravan prijenos na portalu Požeški.hr svjedočiti performansu u kojemu će Nikola Radmirović u tehnici body paintinga na živom modelu oslikati umjetničke elemente narodne nošnje požeškoga kraja. Evo, za koju minutu prepuštam vas Nikoli i njegovoj umjetnosti. Nadam se da ćete uživati u onom što vas očekuje u nastavku Noći muzeja. Hvala vam lijepa.
Dakle, dragi naši posjetitelji, a sada poslije sjajne Nikoline i sjajnog Nikole, za koje molim još jedan veliki, veliki pljesak za ovaj trud od sat vremena. Službeni dio Noći muzeja polako privodimo kraju. I ja sad lijepo molim gospodina, odnosno dragog prijatelja Roberta Ugrinu, da dođe ovdje k meni, jer silno želimo da upoznate još jednog divnog i velikog čovjeka ovdje s nama u Požegi. Robert je brat Kikija Ugrine, odnosno Kristijana Ugrine, također poznatog zagrebačkog glumca. Rob je na privremenom radu u Požegi iz Zagreba. Roberte, što radiš? Evo, radimo ovdje jednu prekrasnu predstavu u vašem kazalištu, gradskom kazalištu Požega, od Kišona vjenčan list, jednu lijepu komediju i naravno da ste svi pozvani. Premijera je? 14. 2. 15. 2. imamo izvedbu, onda igramo 20. 21. za škole i 22. je opet večernja predstava. Krasno, znači za Valentinovo svi idemo u kazalište pogledati novu premijeru gradskog kazališta Požega. Ali sad još uvijek smo u Gradskom muzeju Požega. 12 je sati i vrijeme da startamo, dakle, zamolit ćemo Roberta da nam tu pomogne, predivnu edukativnu igru, dakle, jedan veliki predivan projekt Gradskog muzeja Požega, odnosno arheološkog najstarijeg odjela našeg muzeja, kojeg je osmislila draga kolegica Mirela Pavličić, dakle, edukativna igra, računalna online, koju možete igrati cijelu godinu, dva puta mjesečno se dijele divne nagrade, Zvečevo je glavni sponzor i naravno naše kazalište. Igra cijela Hrvatska, a i šire, a upravo za minutu dvije naš Robert će pustiti ovu igru, odnosno natječaj u promet. Robi, izvoli. Hvala lijepa, priključite se. Evo ga. A našim dragim gledateljima Požeškog HR, velika pusa iz Gradskog muzeja Požega uz pozdrav Čuvaj glavu. Požeški.hr svojim očima.